Ljudi moji, čudno je kako se stvari brzo mijenjaju. Ove namirnice još su jučer bile dostupne, a danas se nigdje ne mogu pronaći. Vidio sam kako se ovo odvija tijekom nestanaka struje, gospodarskih kolapsa i globalnih nemira, svaki pojedini put. Najprije ljudi razgrabe rižu i grah, ali to nije neposredan problem. Postoji 6 zanemarenih namirnica koje tiho nestaju dok se svi ostali bore za očite stvari u Konzumu ili Sparu. To su pravi heroji špajze. Udobnost, kalorije, gorivo. To su osnovne potrepštine za preživljavanje čiji nedostatak primijetiš tek kada bude prekasno. Trenutačno većina ljudi nema zalihe tih namirnica i kada krene kriza, oni se slome. Kolica za kupovinu su i jam prazna, a njihove obitelji očajnički paničare. Danas ću otkriti tih 6 namirnica za koje biste htjeli da ste se pobrinuli prije nego što je udarila katastrofa. 4. namirnica nestaje prva, a nitko to ne očekuje. Ovo nije teorija, već se temelji na stvarnim nestašicama koje sam doživio. Tih 6 namirnica nisu luksuzni predmeti niti su skupi. To su svakodnevne osnovne potrepštine koje donose stabilnost kada zavlada kaos. One pružaju udobnost, izvrsne hranjive tvari i istinsku izdržljivost kada sve ostalo zakaže. Pokazat ću vam točno što su one, kako ih skladištiti i zašto su vam potrebne prije sljedeće krize. Ako vas je ovo već potaknulo na razmišljanje, pritisnite gumb za pretplatu odmah. Detaljno analiziram nestašice hrane, poskupljenja i stvarnu pripremu, bez nepotrebnog zastrašivanja. Broj 1. Suha smjesa za palačinke, spasonosna udobnost u krizi. Budimo iskreni, smjesa za palačinke ne čini se baš kao tipična hrana za izvanredne situacije, zar ne? Vjerojatno vas asocira na lijeno nedjeljno jutro, a ne na potpuni mrak usred nestanka struje. Ali kada se svjetla ugase i police u trgovinama isprazne, ova zanemarena kutija postaje čisto zlato za preživljavanje. Evo i zašto. Smjesa za palačinke je jeftina, traje dugo i ludo ju je lako pripremiti. Samo dodajte vodu, promiješajte, ispecite i pojedite, to je sve. Za to vam ne trebaju ni jaja, ni mlijeko, zapravo čak ni struja, ako imate plinsko kuhalo ili svijeću i malo strpljenja. I znate li što je najbolje? To nije samo gorivo za tijelo, već i utjeha za dušu. Nešto toplo, nešto poznato. Kada se sve okrene naglavačke, jedna dobra palačinka vas umiri. Većina smjesa osigurava više od 250 kalorija po porciji. Dodajte tome malo mlijeka u prahu ili breskve iz kompota i dobit ćete doista zasitan obrok. Osim toga, ako je pravilno skladištite u majlar vrećicama s apsorberima kisika, ova stvar može bez problema trajati i 10 godina. Čak i u originalnom pakiranju izdrži 2 do 3 godine ako je čuvate na hladnom i suhom mjestu. Ali tu dolazi ludilo. Dok se ljudi bore za kruh, tjesteninu i smrznutu hranu u Lidlu, smjesa za palačinke obično samo stoji tamo na polici. Netaknuta, sve dok se ne rasproda. Tijekom velike ožujske snježne oluje u Hrvatskoj 2013. godine čuo sam za jednog tipa koji je tjedan dana živio na palačinkama. Nije imao hladnjak ni svježu hranu, ali imao je grijanje, vodu i 3 puta dnevno hrpu palačinki. Rekao je da to nije bila luksuzna gozba, ali mu je spasilo zdrav razum. Do lipnja 2025. godine cijena pšenice porasla je za gotovo 20%, a trgovački lanci već sada upozoravaju na nestašicu određenih proizvoda. Jednostavno rečeno, takvi jeftini ugljikohidrati možda više neće dugo biti jeftini ili uopće dostupni. Ja radim sljedeće. Kupim 10 do 15 kutija, a polovicu spremim u majlar vrećice za dugoročnu pohranu. Nekoliko komada držim u kuhinji i rotiram ih, odnosno trošim svaki mjesec. Koristite ih već sada i razvijte tu naviku prije nego što stvari postanu napete, jer kada udari kaos, ne radi se samo o preživljavanju, već i o tome da umirite i nahranite svoju obitelj. A to ponekad počinje s jednom dobrom palačinkom. Ovo nije neki jeftin trik. Ovo je utješna hrana za preživljavanje i upravo sada odmara na policama trgovina čekajući da pametni ljudi povuku potez. Budite i vi takva osoba. Broj 2. Sol je osnovna potrepština za preživljavanje koju svi zaboravljaju. Nitko ne razmišlja o soli dok je ne ponestane. A onda odjednom to postaje najvažnija stvar. Sol nije samo začin, već pravi spasitelj života. Vaše tijelo,
doslovno ne može funkcionirati bez nje. Potrebna vam je za hidrataciju, rad mišića i prijenos živčanih signala. Tijekom dugotrajne krize, sol postaje jedno od najvrijednijih sredstava za razmjenu na svijetu. Rastavimo to malo. U većini kompleta za izvanredne situacije ona se potpuno izostavlja. Ali stvar je u tome da će bez soli vaša hrana imati okus poput kartona. Vaše tijelo će se početi grčiti. Osjećat ćete vrtoglavicu, oslabjet ćete. To nije baš lijep prizor. I ako se zbog fizičkog rada, stresa ili vrućine više znojite, još brže gubite sol. Sada dolazi ono o čemu nitko ne govori. Sol se nikada ne kvari. Nikada. Mogli biste pronaći 500 godina staro skrovište u nekom rudniku soli i još uvijek je posuti po svom pomfritu. To je čini jednom od najsigurnijih zaliha koje uopće možete kupiti. Nevjerojatno je jeftina. Traje beskonačno dugo i neizmjerno je korisna. I nije dobra samo za začinjavanje. Radite sušeno meso. Za to vam treba sol. Fermentirate povrće, na primjer kupus. Sol. Konzervirate meso ili ribu. Sol. Trebate očistiti ranu u slučaju krajnje nužde? Da, opet samo sol. To je poput švicarskog noža za preživljavanje, a koliko košta recimo oko 50 eurocenti po kilogramu, do lipnja 2025. godine cijena soli počela je tiho rasti. Ne toliko da bude glavna vijest u dnevniku, ali točno dovoljno da veliki dobavljači upozore na buduće nestašice zbog rudarskih ograničenja i troškova prijevoza. Što to znači? Napravite zalihe sada dok nitko ne obraća pažnju na to. U prvim tjednima covida ljudi su pokupovali grah, brašno, kvasac i toaletni papir. Znate li što je još uvijek bilo na policama? Sol. Ali skočimo nekoliko mjeseci unaprijed. Forumi za preživljavanje bili su puni ljudi koji su mijenjali svoje preskupe gotove obroke za jedva nekoliko desetaka grama soli. Ne zbog okusa, nego zbog svog zdravlja. Zato to učinite pametno. Kupite 5 do 10 kg jodirane soli za osnovnu upotrebu. Dodajte tome malo morske soli ili krupne stolne soli radi raznolikosti i konzerviranja. Ubacite i nekoliko malih hermetički zatvorenih posudica u svoj ruksak za evakuaciju. Ostatak čuvajte u zatvorenim kantama ili staklenkama na hladnom i suhom mjestu. Sol je tipična stvar na koju zaboravite sve dok odjednom više ne možete doći do nje. A kada je ponestane, nelagoda se javlja vrlo brzo. Žudnja, glavobolja, iscrpljenost. Ne isplati se riskirati. Stoga nemojte čekati da se znojite u mraku tijekom nestanka struje i gledate u tanjur čiji je okus ravan očaju. Budite onaj tko je planirao unaprijed. Budite onaj tko je na vrijeme kupio sol. Broj 3. Maslac od kikirikija u prahu. Visokokalorični spasitelj života koji se ne kvari. Maslac od kikirikija već je i do sada bio veliki favorit među preživljavačima. Ali postoji mnogo bolja verzija za dugotrajne krize o kojoj gotovo nitko ne govori. Govorim o maslacu od kikirikija u prahu. Isti proteini, ista količina kalorija, ali mnogo duži rok trajanja. I kada vaš hladnjak već otkaže poslušnost, a onaj u staklenki užegne, ovo je ono što vas i dalje održava na životu. Pogledajmo detalje. Klasični maslac od kikirikija može izdržati možda 1 do 2, najviše. Nakon toga ulja užegnu. Okus mu postane gorak. I ono što je nekada bilo ukusno postaje sumnjivo. Ali maslac od kikirikija u prahu, ako ga dobro skladištite, traje više od 10 godina. Ne treba vam hladnjak, ne trebaju vam skupi spremnici. Samo ga držite na suhom i bit će tamo kada vam bude najpotrebniji. Svaka porcija osigurava 8 grama proteina, oko 100 kalorija i esencijalne masti koje su vašem tijelu potrebne u stanju preživljavanja pod velikim stresom. Pomiješate ga s vodom, bum, dobijete mazivi maslac od kikirikija. Možete ga umiješati u smuthijeje, zobenu kašu, smjesu za palačinke, energetske pločice, u bilo što vas održava u pokretu. I kao šlag na tortu, mnogo je kompaktniji. Jedna mala kutija praha vrijedi koliko i nekoliko staklenki klasične varijante. To znači manje prostora, manju težinu i dobivate mnogo više za svoj novac tijekom pripreme, u lipnju. 2025. godine cijena kikirikija skače u nebo zbog propadanja usjeva i nestašice gnojiva na glavnim uzgojnim područjima. Ona staklenka koja danas košta 4 eura,
Sljedeće godine mogla bi koštati i 7 eura, naravno, ako se uopće bude mogla kupiti. U međuvremenu, verzije u prahu i dalje lete ispod radara, nitko ih ne kupuje. Prošli tjedan kupio sam kutiju od pola kilograma za 7 eura, što je dovoljno za više od 30 porcija i spremio je u majlar vrećicu s apsorberom kisika. Bez problema će stajati na polici jedno desetljeće. Evo kako to učiniti ispravno. Kupite nekoliko kutija visoko kvalitetnog maslaca od kikirikija u prahu s niskim udjelom šećera, u trgovinama zdrave hrane ili na internetu. Tražite brendove koji sadrže minimalno aditiva, samo kikiriki i možda malo soli. Prepakirajte ga u majlar vrećice s apsorberima kisika za maksimalan rok trajanja. Držite jednu otvorenu kutiju u kuhinji kako biste se već sada naviknuli na njezinu upotrebu. Slušajte, hrana za preživljavanje ne mora biti dosadna. Ova stvar daje okus, energiju, proteine i udobnost, sve to u jednoj jedinoj žlici. I kada stvari krenu po zlu, to je točno ono što će vam trebati. Zato napravite zalihe sada prije nego što ljudi to shvate. Vaše buduće ja i vaš želudac bit će vam zahvalni na tome. Broj 4. Jaja u prahu, proteini, od kojih nitko ne radi zalihe, dok ne bude prekasno. Evo jedne zastrašujuće istine. Kada udari kriza, proteini nestaju prvi. Vidio sam to već iznova i iznova, tijekom poplava, nestanaka struje i ratnih zona. Police s mesom kod mesara ili u supermarketima potpuno se opustoše u roku od nekoliko sati. Jaja nestala. Mlijeko, nemojte se ni truditi tražiti ga. I upravo zato jaja u prahu mogu biti jedna od najpodcijenjenijih namirnica za izvanredne situacije koju uopće možete spremiti. Samo razmislite o tome. Ne zahtijevaju hlađenje, traju čak 10 do 15 godina ako se pravilno skladište i pružaju točno istu nutritivnu vrijednost kao i prava jaja. Pomiješana sa žlicom vode daju 6 grama proteina, zdrave masti i utješan okus prave jutarnje kajgane, čak i kada se izvan vašeg prozora sve raspada u komadiće. I ne, to nije neka čudna, zrnata hrana za preživljavanje u prahu iz 90-ih godina. Moderno jaje u prahu je glatko, lako se rehidrira i okus mu je iznenađujuće sličan pravom. Od njega možete napraviti kajganu, peći s njim, staviti ga u smjesu za palačinke, pa čak je savršeno i za složenac od krumpira ili izvanredna jela iz jednog lonca. Jednom sam vidio obitelj koja je hranila 5 ljudi s jednom šakom jaja u prahu i instant rižom tijekom tjednog nestanka struje, dok su susjedi preživljavali na hladnim žitaricama i suhim keksima. Najbolje od svega, nema otpada. Nema ljuski od jaja, ne treba ga hladiti, samo čisti proteini kada god to poželite. I ako se brinete zbog cijene, nemojte. Trenutačno u lipnju 2025. godine cijena jaja u prahu još uvijek je relativno niska. Jedno veliko obiteljsko pakiranje košta oko 30 do 40 eura, što odgovara otprilike 70 do 80 komada jaja. To znači da jedno jaje košta manje od 50 eurocenti i sve to u obliku koji može stajati na polici, otporan je na inflaciju i imun na nestanke struje. Ali tu je kvaka. Cijene brzo rastu. Epidemije ptičje gripe ove su godine desetkovale velike peradarske farme i u samo 5 mjeseci podigle cijenu svježih jaja za 22%. A kada svježa jaja poskupe, prati ih i ona u prahu. To je uvijek tako. Pametni preživljavači već sada kupuju na veliko. Ja to radim ovako. Spremim 2 do 3 velike kutije cijelih jaja u prahu za dugoročno, plus jednu manju posudu držim u špajzi za svakodnevnu upotrebu i rotaciju zaliha. Dugoročne zalihe držim zatvorene s apsorberima kisika u hladnom ormaru i vodootpornim flomasterom napišem datum isteka. Svakih nekoliko mjeseci uvrstim jednu kutiju u svakodnevnu upotrebu, održavajući tako ciklus. A okus? U receptima je gotovo neprepoznatljiv. Kao kajgana daje recimo 90% pravog doživljaja. Ali vjerujte mi, kada je druga opcija da uopće nemate proteine, imat će božanstven okus. Gledajte. Kada se svijet izbaci iz kolosijeka, ugljikohidrate je lako nabaviti. Tu su riža, grah, tjestenina, ali proteini su pravi kralj. Oni uklanjaju osjećaj gladi, regeneriraju vaše tijelo i daju snagu za upravljanje stresom koji dolazi s kriznom situacijom. Jaje u prahu je kompaktno, pouzdano i odmah spremno za upotrebu. Ne treba ga hladiti, ne kvari se i nećete požaliti što ste ga kupili.
I dok vaš susjed stoji ispred svog pokvarenog zamrzivača u kojem propada meso vrijedno 300 eura, vi ćete otvarati jaja otporna na stajanje na polici kao da se ništa nije dogodilo. To je ona vrsta pripreme koja odvaja puko preživljavanje od blagostanja. Zato reagirajte na vrijeme. Napravite zalihe jaja u prahu prije nego što izbije panika. Jer dok ljudi shvate da je potrebno, već će odavno biti razgrabljeno. Broj 5. Gotova jela od tjestenine u vrećici ili kutiji. Podcijenjeni div za preživljavanje. Budimo iskreni. Kada većina ljudi pomisli na hranu za izvanredne situacije, na pamet jam padaju goleme vreće riže, kante graha ili možda liofilizirana hrana za astronaute. Znate li na što ne misle? Na jednostavna jela od tjestenine u vrećici ili kutiji. Da, na brza jela poput knora ili magija, koja su vam dobro poznata još iz djetinjstva. To će biti vaše tajno oružje kada stvari krenu po zlu. Slušajte me dobro. Jer kada udari kriza, ona vrsta kada nestane struje, police u trgovinama su prazne, a vaš bankovni račun se bori za preživljavanje. Priprema više nije samo stvar prehrane, već i mentalnog preživljavanja. Ovdje se radi o hrani koja pruža utjehu, lako se priprema, bogata je kalorijama i praktički je neuništiva. A jedna tjestenina u vrećici ispunjava svaki od tih kriterija. Pogledajmo je pobliže. Rok trajanja, govorimo o najmanje 2 do 3 godine, a to je samo ono što piše na etiketi. Pravilno pohranjena na hladnom i suhom mjestu, ova pakiranja mogu izdržati i do 5 godina ili duže. Ne treba ih hladiti, nema stresa. Samo zakuhajte vodu, umiješajte prah i bum. Spreman je vruć, zasitan obrok koji grije dušu. Troškovi? Trenutačno još uvijek možete nabaviti pakiranje za manje od 1 eura. To znači više od 400 kalorija i 10 do 12 gramama proteina za manje od cijene šalice kave. Usporedite to s liofiliziranom hranom koja košta 10 eura po porciji i razlika je nebo i zemlja. A ono najvažnije dolazi sada. U lipnju 2025. godine analitičari već upozoravaju da su prerađene namirnice, poput gotovih jela u kutijama i vrećicama, sljedeće na redu za poskupljenje. Zašto? Zbog inflacije u mljekarskom sektoru. Zbog nestabilnosti na globalnom tržištu pšenice. A troškovi pakiranja porasli su za 16% u odnosu na prošlu godinu. Ona mala vrećica sa začinima. Uskoro će postati luksuz ako ne pazite. Dakle, ako sada ne napravite zalihe ovoga, igrate opasnu igru sa svojim novčanikom. Ali razgovarajmo na trenutak o praktičnosti, jer se ovdje ne radi samo o hrani, već i o logistici. Tjestenina u vrećici ili kutiji je lagana, kompaktna i nevjerojatno štedi prostor. Možete ih ugurati na desetke u jednu jedinu plastičnu kutiju za pohranu. Neće iskuriti, neće se razbiti i ako je dobro skladištite, neće izgubiti na kvaliteti. Osim toga, sigurna je za djecu i podiže moral. Kada su vaša djeca umorna, gladna i uplašena jer već 3 dana nema struje, znate li što ne djeluje? Da i držite predavanje o važnosti konzervirane skuše i gustoći vitamina, a znate li što djeluje? Da pred njih stavite zdjelu tople tjestenine sa sirom i gledate ih kako se smiješe kao da je sve po starom. To nije samo hrana, to je mir. I, što je najbolje od svega, možete je pripremiti čak i u kriznoj situaciji. Tijekom poplave 2013. godine moj prijatelj David nije imao ispravan štednjak, ali zakuhao je vodu pomoću kamping kuhala i plinske kartušice od 15 eura. To je bilo sve što mu je trebalo. 10 minuta, jedan lonac i večera je bila spremna. Dodajte tome malo konzervirane tune, graška ili ostataka piletine i već ste dobili puno vrijedan obrok. Želite li je još više obogatiti? Umjesto svježeg mlijeka umiješajte mlijeko u prahu. Koristite zamjene za maslac koje mogu stajati na polici ili ih čak potpuno izostavite. Bitno je da imate opcije, a preživljavanje se zapravo sastoji točno od toga da imate opcije kada je sve ostalo čisti kaos. Eto, ja tako gradim svoje zalihe. Pratim akcije u Konzumu ili Kauflandu. Platiš jedno, dobiješ 2. Odmah kupim 10 komada. Robna marka u Sparu za 50 eurocenti. Kupim 20 komada. Držim ih u sustavu rotacije. Ono što sam prvo kupio, to prvo i potrošim.
Vodootpornim flomasterom napišem mjesec kupnje na kutiju, tako da uvijek najprije upotrijebim ono najstarije. I reći ću vam nešto. Usred stresnog tjedna, čak i bez ikakve krize, ta tjestenina u vrećici je pravi dar od bogova hrane. Stoga je nemojte podcjenjivati. To nije samo dječji izbornik. To je visokokalorično, proračunu ugodno teško naoružanje koje podiže moral i skriva se na policama supermarketa. Svima pred očima, ali neće zauvijek ostati jeftina. Tjestenina u vrećici je točno ona vrsta proizvoda koja brzo nestane kada krene panična kupovina. Jer čim ljudi shvate da je jeftina, jednostavna i zasitna, odmah je razgrabe. Napravite zalihe sada dok košta samo oko 1 eura. Dok je još tamo na policama i dok su svi ostali dekoncentrirani modernom hranom za preživljavanje i preskupim vojnim obrocima. Jer kada vremena postanu teža i suočite se s tjednom u kojem nemate ni struje ni novca, ova skromna mala vrećica mogla bi biti ono što će spasiti zdrav razum vaše obitelji. A to je neprocjenjivo. Broj 6. Čokolada koja može stajati na polici, konačni podizač morala na koji vjerojatno zaboravljate. Budimo iskreni u vezi s kriznom situacijom. Nitko ne razmišlja o čokoladi. Svi grabe grah, rižu i vodu. I možda poneku bateriju ako IM padne na pamet. Ali dopustite mi da vam kažem nešto što sam naučio iz svakog nestanka struje, oluje i nestašice robe koju sam proživio. Ona hrana koja vam spašava zdrav razum nije pločica za preživljavanje, niti je to mesna konzerva sumnjivih sastojaka, nego onaj mali komadić normalnosti za koji niste ni znali da vam je potreban. A to je čokolada. Možda zvuči dramatično. Poslušajte me do kraja, jer kada se sve uruši i vaš se svijet suzi na to da vam ne bude hladno i da imate što jesti. Ta jedna jedina kockica čokolade. Ravna je zraci nade. 2. Samo jednim zalogajem sposobna je ponovno podići vaše raspoloženje. I kada vam je hladno, kada ste frustrirani i potpuno iscrpljeni. To znači mnogo više nego što mislite, ali nije svaka čokolada ista. Evo što morate znati. Čokolada koja može stajati na sobnoj temperaturi, posebno tamna čokolada s niskim udjelom mlijeka, traje godinama ako se pravilno skladišti. Na hladnom i suhom mjestu to može značiti 2 do 5 godina. Izbjegavajte fancy tartufe i stvari punjene kremom. Birajte table s visokim udjelom kakaa i minimalno sastojaka. Plus je ako pronađete table u vakuumskom pakiranju ili umotane u aluminijsku foliju koje traju još duže i preživljavaju fluktuacije temperature bez da se pretvore u kašu. I ne, to nije stvar samo okusa. Tamna čokolada puna je magnezija, antioksidansa i spojeva koji doslovno pomažu smanjiti razinu kortizola, odnosno hormona stresa. To je hrana za mozak, podržava srce, a u stanju preživljavanja ta prednost itekako znači. Do lipnja 2025. godine cijena kakaa je na 45-godišnjem vrhuncu, što je potaknuto propadanjem usjeva u zapadnoj Africi i poremećajima u opskrbnim lancima. Ono što je bila tabla od 1 do 2 eura, sljedeći mjesec moglo bi koštati 3 ili 4 eura. A kada se police ponovno isprazne, vjerujte mi, ni čokolade više neće biti tamo. Ja to radim pametno. Držim 10 do 15 tabli kvalitetne tamne čokolade u hermetički zatvorenim posudama i rotiram ih, odnosno trošim svakih 12 mjeseci. Ubacim i nekoliko malih čokoladica u svoje ruksake za evakuaciju i to ne samo zbog energije, već i zbog morala u izvanrednim situacijama. Vakuumski pakiram nekoliko tabli i za duboko skladištenje, jer će u dugotrajnoj krizi te stvari vrijediti kao zlato na crnom tržištu. Da, doslovno će vrijediti kao zlato, kao sredstvo razmjene. U Venezueli se čokolada već koristila kao sredstvo plaćanja. U Drugom svjetskom ratu vojnici su je nosili sa sobom u svojim obrocima, a danas se u gotovo svakoj zajednici preživljavača na nju gleda kao na robu za razmjenu visoke vrijednosti. Zašto? Zato što će svima nedostajati slatki okus. Svi žude za utjehom. I kada je ponestane, ljudi će je plaćati hranom, opremom, alatima. Bilo čime što možete zamisliti. Još nešto što većina zaboravlja. Djeca. Ako imate djecu, treba će vam nešto što će stabilizirati njihove emocije. A budimo iskreni, ponekad i odrasli izgube glavu. Jedna kockica čokolade može pretvoriti živčani slom u trenutak smirenosti. Ovo nije glupost.
Ovo nije luksuz. Ovo je psihologija za izvanredne situacije u jestivom obliku. Zato nemojte to zanemariti. Nemojte se tome smijati. Nemojte čekati da košta dvostruko više. Kupite je sada. Zatvorite je hermetički. Stavite je među zalihe i zaboravite na nju sve do onog dana kada vam bude prijeko potrebna. Jer kada vaš agregat stane, riže ponestaje, a moral je već na samom dnu, ta mala čokoladica mogla bi se činiti kao najvrijednija stvar koju uopće imate. Budimo realni, većina ljudi se neće pripremiti. Pogledat će Dnevnik na Novoj TV ili RTL-u, paničariti 1 minutu, a onda neće učiniti ništa. Sve dok ne bude prekasno. Ali vi niste takvi. Vi ste već vidjeli što nestaje prvo. Vi znate što doista vrijedi kada se stvari uruše. To nisu svjetlucavi gadžeti, niti obroci u bunkerima s 5 zvjezdica, već jednostavne, zanemarene osnovne potrepštine otporne na stajanje na polici koje vas drže sitima, čuvaju vaš zdrav razum i vraćaju kontrolu u vaše ruke kada se čini da se svijet upravo okreće naglavačke. Tih 6 namirnica, to je više od pukih kalorija, to je strategija. One znače utjehu, stabilnost i zdrav razum. Jer stvarna priprema nije stvar straha, već slobode. Slobode od poskupljenja, slobode od praznih polica. I o tome da ne morate gledati kako vaša obitelj oskudijeva dok vi priželjkujete da ste barem ranije reagirali. Dakle, evo što treba učiniti. Odaberite jednu od tih 6 namirnica. Samo jednu. Počnite s malim. Gradite polako. Ali počnite već danas. Jer kada udari sljedeći val kaosa, bio to još gora inflacija, opći nestanak struje, rat ili nešto treće, vi ćete biti spremni. A svi ostali, oni će se samo čuditi kako ste to predvidjeli. Ako vam je ovaj video pomogao da se pametnije pripremite, kliknite gumb za pretplatu i pritisnite zvonce kako nikada ne biste propustili ažuriranja. Svaki pojedini tjedan dijelimo praktične savjete za preživljavanje bez okolišanja i zastrašivanja, samo sa stvarnim savjetima za stvarne ljude. Napišite u komentarima koju ćete od ovih 6 namirnica prvu nabaviti za svoje zalihe. Pročitam svaki pojedini komentar i volim vidjeti da umjesto pukog scrollanja napokon prelazite na djela. Pritisnite to zvonce. Vaše buduće ja bit će vam zahvalno.